Jedan od najposjećenijih zagrebačkih muzeja, Muzej iluzije, pretvoren je u muzej realnosti, prvi takve vrste u svijetu. UNICEF je povodom 69. rođendana odlučio preko holograma, optičkih iluzija i raznih instalacija dočarati okrutnu stvarnost brojne djece koja nemaju osigurane osnovne uvjete za život. Čak 20% hrvatskih obitelji nema novca za novu igračku. Dječja stvarnost nikad nije bila bliža, okrutnija i lakše opipljiva. Tijekom dva dana posjetitelji će moći, za razliku od iluzija, doživjeti primjerice pravi potres i time steći novo iskustvo. Također se može vidjeti i posebnom tehnologijom film koji pokazuje virtualnom stvarnošću kako izgleda dan u životu djevojčice Sidre koja živi u izbjegličkom kampu u Jordanu, a svi ovi ljudi čekaju upravo da vide taj film. Interaktivno iskustvo trebalo bi potaknuti građane da stvore nove poglede na svijet i razbiju predrasude.